Pa teško mi je reći da li mi je jasno, jer određeni broj činjenica je u medijskom prostoru. Ono što bih ja ovdje htio reći definitivno da postoje dvije vrste odgovornosti, politička i kaznenopravna. O kaznenopravnoj će odlučivati neko drugi. A što se tiče političke odgovornosti, usporedio bih to sa malu djecu. Već učimo da kada peru zube, zatvore špinu ili slavinu, kako se ovdje kaže, da ne trošimo uzalud naše resurse. Meni je sada sasvim jasna ova izjava premijera da u vladi nema kompetentne osobe koja bi shvatila svu dubinu te problematike, jer uredba koja je donesena nije imala tu osnovnu stvar, a to je da u slučaju da nepotrebno curi špine, da se ta špina može zatvoriti, ili u slučaju da tržišna cijena padne ispod one regulirane cijene, da se otkupljuje po tržišnoj cijeni. Meni je gotovo nepojmljivo da to nije na samom početku regulirano i to zaista povlači određenu političku odgovornost. Druga stvar je sada ovo prepucavanje, na kraju krajeva mogu slobodno reći unutar HDZ-a, tko je kriv, zašto se nije reagiralo na vrijeme. Definitivno se nije reagiralo na vrijeme i definitivno to povlači političku odgovornost i netko je mora snositi. Dobro, tko je politički odgovor? Pa krov svega je sigurno premijer Plenković, a sad koliko, da li je ispod njega netko morao nešto poduzeti i što će se desiti tome tko je morao nešto poduzeti, ja mislim da ćemo to znati vrlo skoro. I očekujete li da će predsjednik Republike sastati izbornoj inicijativi Sabora? Pa osobno mislim da neće. Dobro, više bih rekao da ne odbacuje tu mogućnost, ali ipak mislim da neće. A zašto da? Mislim da neće, zato što nekako mi se čini da su reakcije predsjednika Republike obično pomagale premijeru upravo skretanje pogleda sa određenih tema. Dobro,